Pod jablanima. U spomen V. J. Pod jablanima, u smrknuće dana, u suton plavi sjedila je sjena. Ko anđo lijepa, u plašt uvijena i mjesečinom čarnom obasjena. K njoj dolazaše sanjar, kose duge i oči snenih, što ko vatra gore, tu sjedio bi uz nju sve do zore i zborio joj riječi pune tuge. Nasmiješi mi se, carice cvjetova, da umrem odmah s čarobne miline uz šumor vala i šum jablanova. Ti strepiš, goriš, približi se k meni, o dugokosi, i dok danak sije, mi sanjat ćemo noćcom opijeni.